Lijep pozdrav svima i dobrodošli na naše predavanje Vrijednost i povrat na kapital poduzeća. Danas imamo cijeli niz tema o kojima ćemo se baviti. Nadam se da će vam biti zanimljivo i da ćete nešto novo naučiti za vaše kreativne poslovne pothvate. Kada govorimo o poduzećima, vrijednost poduzeća bez ikakvog zaduženja predstavlja vrijednost poduzeća koje nosi samo sredstva vlasnika. Dakle, ako ste vi osnovali svoje poduzeće i u svojoj strukturi kapitala, odnosno u kombinaciji dugoročnih i dugoročnog duga i sredstava vlasnika imate samo vlasnički kapital, u tom trenutku vrijednost vašeg poduzeća predstavljaju vaša sredstva. Naravno da vrijednost poduzeća predstavlja ujedno i vrijednost imovine koju poduzeće ima. Ali u trenutku kada ste samo vi u tom poduzeću i niste se zaduživali, niti postoje nekakvi treći investitori, u tom trenutku cijeli rizik poslovanja snosite vi. Vi ste ti koji zarađujete, vi ste ti koji radite, vi ste ti koji polažete pravo na cjelokupnu dobit vašeg poduzeća. U trenutku kada ćete odlučiti dodati određene dijelove vlasničke strukture, odnosno strukture kapitala, tada će svi oni koji imaju u dijelu strukture kapitala polagati pravo na vaše poduzeće, ali i na zaradu vašeg poduzeća. Struktura kapitala poduzeća u pravilu je kombinacija između dugoročnog i dugotrajnog financiranja poduzeća koje čine dug i vlasnički kapital. Dakle, ovo sa desne strane slike. Dug koji može biti dug iz banke, dug koji može biti dug iz bilo koje druge financijske institucije ili dug koji imate kroz određene vrijednosnice koje ste u kasnijim fazama svojeg poslovanja izdali. Vlasnički kapital je onaj kapital koji ste vi ubacili u poduzeće, vi ste ga upisali i to je ono temeljem čega također poduzeće raste. Sada, kada sam rekla da poduzeće raste temeljem toga što poduzeće ima u aktivi, odnosno imovini, odnosno novca koji se nalazi u pasivi, jer ako se prisjetite, aktiva se financira pasivom, dakle pasiva, dug i vlasnički kapital financiraju aktivu, odnosno imovinu poduzeća. I ukoliko razmišljate o toj pasivi kao nečemu što će generirati, odnosno što je bilo potrebno da biste stvorili nešto što će generirati prihode poduzeća, to je ujedno i dio koji vam govori o tome koliko u postotnim terminima vaše poduzeće će zarađivati. Postoji nešto što se zove ponderirani prosjek, odnosno ponderirani prosječni trošak kapitala vašeg poduzeća. Trošak kapitala je ona zahtjevana stopa koju vi kao vlasnici očekujete da ćete ostvariti temeljem kapitala koji imate u poduzeću, dakle onoj strukturi kapitala. Ukupan trošak svih različitih tipova kapitala koji se mogu nalaziti u poduzeću u pravilu predstavlja njegov ponderirani prosjek. I to je inače referentna diskontna stopa koju ćete imati za svoje novčane tijekove kada ćete raditi budžetiranje kapitala. Dakle, za budžetiranje kapitala potrebna će vam biti diskontna stopa, a diskontna stopa vašeg poduzeća biti će upravo ponderirani prosječni trošak kapitala vašeg poduzeća. Rekli smo da u poduzeću imamo i dug. Dug plaća kamatu. Kamata je porezno priznat trošak, što znači da svaki dug koji će plaćati kamatu morat će biti korigiran za porez. Dug je nešto što dugujete, što ćete morati platiti vjerovnicima u zadanom periodu. Vlasnički kapital je nešto što je trajno unutar poduzeća. Tržišni i knjigovodstveni pokazatelji su ono o čemu treba voditi računa. Naime, vaše poduzeće ima knjigovodstvene pokazatelje, knjigovodstvenu bilancu, ali posluje na tržištu. Kako biste zaista znali koliko vaše poduzeće u postotnom terminu bi trebalo vratiti vrijednosti vlasnicima, uvijek ćete promatrati tržišne vrijednosti.
jer vi danas ste se zadužili po tržišnoj kamatnoj stopi, a ne knjigovodstvenoj kamatnoj stopi koja banka ima možda interno. Upravo zato ti tržišni ponderi su upravo ono što morate uzimati u obzir kada ćete izračunati ponderirani prosječni trošak kapitala. Porezi imaju jako velik utjecaj na vaš trošak kapitala, jer kao što sam rekla, porezi mogu kreirati porezni štit, odnosno kamate koje plaćate na svoje dugoročne dugove umanjuju oporezivu dobit i tretiraju se kao porezno priznati trošak. Upravo zato svaki dug koji ćete imati unutar svoje bilance u poduzeću na koji ćete plaćati kamatu, tretirat ćete kao porezno priznati trošak i u izračunu u strukturi troška kapitala korigirat ćete trošak takvog zaduženja sa poreznom stopom. I sada cijelo vrijeme govorimo o toj strukturi kapitala, ali što je ta struktura kapitala i kako ona izgleda? Ispred vas se nalazi poduzeće koje ima sljedeću bilancu. Bilanca je u milijunima, nije bitno koje valute, i ukupna vrijednost poduzeća iznosi 71 milijun. Unutar strukture kapitala nalaze vam se dva različita kredita sa različitim rokom dospijeća i različitom kamatnom stopom koju plaćaju, ali nalazi se i vlasnički kapital. Odnosi koji su iz nominalnih vrijednosti iz vaše bilance pretvoreni u postotke nalaze se iznad vas. Pazite, ovi iznosi ovdje mogu biti i knjigovodstveni, ali i tržišni. Za potrebe mjerenja strukture kapitala u tržišnim terminima morate imati tržišne vrijednosti u svojoj bilanci. Tako da za svoj ponderirani prosječni trošak kapitala trebali biste baratati tržišnim vrijednostima. Ponderirani prosječni trošak kapitala o kojem sada govorim i koji će funkcionirati kao referentna diskontna stopa vašeg poduzeća, u pravilu je stopa povrata koju bi poduzeće trebalo vraćati kao zaradu na sve svoje investicije. Prosječno ponderiranu zaradu. I naravno tu ulazi u obzir i dug koji je uzet kao poluga eventualno financijska, ali i vlasnički kapital koji se koristi kako bi se moglo dodatno zaraditi novca poduzeću. Ono što vrlo često se događa kao problem, odnosno koje su klasične pogreške i koje postoje mogućnosti korištenja ponderiranog prosječnog troška kapitala, svakako bismo spomenuti da osim što je to referentna diskontna odnosno prava diskontna stopa za novčane tijekove vašeg poduzeća, ono što se vrlo često zaboravlja je da ponderirani prosječni trošak kapitala nije diskontna stopa za poduzeća koje su izložena strahovito velikim rizicima. Rizici kojima ste izloženi, bilo operativnim, financijskim ili nekim trećim investicijskim rizicima na tržištu, najčešće će imati svoje vlastite stope povrata. Što znači da ukoliko ćete ulaziti u takve nekakve investicije, diskontna stopa neće biti samo vaš VAK ili ponderirani prosječni trošak kapitala, nego mora biti usklađen i za iznos rizika koji dolazi sa tržišta. Ponderirani prosječni trošak kapitala vrlo često vam ukazuje na to da ukoliko poduzeće povećava svoje dugovanje, zaduženost i dionice uvijek postaju rizičnije. I namjerno opet ovdje govorim o dionicama, jer dobro je da se već sada upoznate s terminima da dionice jednog dana možda budu dio vašeg poslovanja. Sada je to samo vlasnički kapital. Dakle, možete razmišljati da vlasnički kapital postaje rizičniji u trenutku kada poduzeće povećava svoje dugovanje. Vlasnici i dionica i vlasničkog kapitala uvijek će zahtijevati veći povrat kako bi kompenzirali povećan rizik. I to će se u konačnici reflektirati upravo u ponderiranom prosječnom trošku kapitala koji je ispred vas.
Idemo pokazati na studiji slučaja kako funkcioniraju zajedno struktura kapitala i povrat na kapital poduzeća, odnosno ponderirani prosječni trošak kapitala. Primjer poduzeća je da poduzeće u svojoj strukturi ima 40% nekog duga i 60% vlasničkog kapitala, što je vidljivo iz njegove bilance. Dug je dugoročno zaduženje u banci, pri čemu se plaća kamatna stopa od 4% godišnje. Vlasnici poduzeća očekuju povrat na svoja sredstva od 9,45% godišnje. Ukoliko poduzeće plaća porez po stopi od 35%, pitanje je koliki je ukupan ponderirani prosječni trošak kapitala, odnosno kolika je ona diskontna stopa s kojom bi poduzeće moglo diskontirati svoje buduće novčane tijekove i određivati vrijednost A projekata ili B samog poduzeća. Dakle, ako poduzeće ima 60% dioničkog kapitala, vlasničkog kapitala, koji nosi trošak od 9,45%, to je prvi dio pondera. Drugi dio je ukupna vrijednost duga od 40% vrijednosti i strukture kapitala puta kamatna stopa na dug. I sve to mora biti korigirano za porezni štit. Pri tome će vam ispasti da ponderirani prosječni trošak kapitala je 6,71%. U redu, ali što sada s time? Zašto nam uopće to treba? Pa kako biste mogli odrediti vrijednost poduzeća i čak tržišne i knjigovodstvene vrijednosti svojih udjela, duga i vlasničkog kapitala. Zapamtite da što je VAK veći, sadašnja vrijednost poduzeća ili projekta biti će manja. Što je VAK manji, sadašnja vrijednost projekta ili poduzeća biti će veća. Idemo na drugi dio. Dakle, vlasnici ovog poduzeća žele vidjeti kolika je ukupna vrijednost poduzeća u ovom trenutku. U pravilu žele odvojeno utvrditi vrijednost njihovih vlasničkih udjela i zaduženja. I očekuju da će njihovo poduzeće nastaviti rasti i da će u budućnosti EBITDA, amortizacija i iznos ulaganja ostati nepromijenjeni na razini ostvarenoj u 4. godini. Podaci se nalaze ispred vas. Slobodno zaustavite prezentaciju kako biste proučili ove podatke. Kako bismo odredili vrijednost ovog poduzeća, moramo diskontirati novčane tijekove. Diskontirane novčane tijekove možemo dobiti tek kada imamo slobodne novčane tijekove izračunate. Što znači da ćemo temeljem prethodno prikazanih podataka iz računa dobiti i gubitka i dijela bilance izračunati operativni novčani tijek. On će biti jednak dobiti nakon oporezivanja uvećanom za amortizaciju. Od toga ćemo oduzeti sve investicije, odnosno ulaganja u kapitalne investicije, takozvane CAPEX-e koje imamo unutar poduzeća i koje su zadane na prethodnom slajdu. Dobit ćemo slobodan novčani tijek. S obzirom da je rečeno da će nakon 4. godine evidentno novčani tijekovi ostati nepromijenjeni na razini ostvarenoj u toj 4. godini, razmišljamo o konceptu perpetuiteta. Što znači da ne možemo zaista znati koliki će biti novčani tijekovi, hoće li oni u budućnosti toliko rasti. I takvo planiranje je adekvatno za bilo koje poduzeće, jer pokušavate odrediti tu terminalnu stopu rasta, odnosno terminalnu vrijednost poduzeća u konačnici. Vrijednost svih novčanih tijekova nakon 4. godine ostaje nepromijenjena, što znači da se u 4. godini pridodaje vrijednost svih budućih novčanih tijekova iz razine s te 4. godine i to je perpetuitet. Kada zbrojite sve novčane tijekove koje ste imali, diskontirate ih prema razdobljima u kojima su se događali, a temeljem VAK-a, odnosno ponderiranog prosječnog troška kapitala, dobit ćete vrijednost poduzeća. Vrijednost poduzeća dijelite sada na 2 dijela.
Rekli ste da 40% poduzeća je dug, a 60% poduzeća je dionički, odnosno vlasnički kapital. I vrlo jednostavno vidite koliko tržišno danas vrijedi vaš dug i koliko vrijedi vaš vlasnički kapital. Ovo je jedan klasičan primjer kako brzo odrediti vrijednost samog poduzeća kroz predefiniranu i predizračunatu stopu povrata na cjelokupno poduzeće. Zapamtite, poduzeće će vam vraćati stopu povrata onoliko koliko očekuje stopu povrata na dug i onoliko koliko očekuje stopu povrata na sredstva vlasnika. Budite oprezni. VAK je uvijek tržišni pokazatelj, što znači da ćete morati uzimati u obzir tržišnu mjeru duga, tržišni povrat na dug i jednako tako tržišni povrat na kapital koji ostvarujete na vlasnička sredstva. Hvala najljepša. Opa.